riječima neka se izdišu naši grijesi. Dragi, draga braće i sestre, dragi štovatelji svetog Ante, vjerujem da ste se barem u jednom prevarili prigodom kakve kupovine. Evo, često nam se događa da se prevarimo u svojoj računici ili da nas možda drugi prevare. Kako se ne sjetiti da smo bili prevareni dok smo kupovali neki komad robe, stroj ili aparat, bili smo puni zadovoljstva, radosti, što smo nabavili sebi novu stvar, no poslije kratkog vremena primijetili smo da to nije tako kakvim ga je prikazivala reklama ili kako ga je nahvalio sam trgovac. Evo, roba je slabe kvalitete, stroj se stalno kvari i stalno ga moraš nositi na popravak. To je tako kad se, braće i sestre, prevarimo u stvarima koji nisu tako opasne po život, no kad se prevarimo u kakvom životnom pothvatu, evo, to nas može upropastiti za cijeli vlastiti život. Evo, kakve tragedije nastaju kada se ljudi prevare prigodom sklapanja braka. Kakva je žalostna sudbina roditelja koji se prevare u svojoj djeci. I znam se čuti, ma sve smo im dali, život i metak i blagostanje, a kad ostarimo, nitko nas neće. Završavamo staračkim domovima. Te kako je nesretan čovjek koji je promašio svoje zvanje, nigdje se ne može smiriti i onda se odaje piću, alkoholu, drogama, razvratu svake vrste. I recimo, uzrok svih tih razočaranjima, padovima, posrtajima i neuspjesima je taj što ne poznajemo dostatno prave vrijednosti, vrijednostne stvari, narav i karaktere ljudi, evo, s kojima se životno povezujemo, bilo vlastite sposobnosti i mogućnosti. Ne razlikujemo bitno od nebitnoga i nemamo prave orijentacije u životu i varamo se u ljestvici vrednota, nemamo prave orijentacije. Ne zavode se i gube samo pojedinci, što je žalostnije, nego i cijele zajednice, cijeli narod i cijele generacije. I evo, upamtimo večeras, braći i sestre, Sveti Ante bi nam, evo, večeras, dok smo okupljeni, evo, na prvi dan ove devetnice, kako je osobito tragično za čovjeka kad izgubi iz vida svoj konačni najzadnji cilj, kada vrhovnu vrijednost, kad zamijeni skakom gluposti, kad okrene leđa Isusu Kristu. I tragično je kad se zaboravi pojuri za prolaznim mjestom, umjesto da se teži za vječnim, kad najveću zapovjed zanemari, smatrajući je drugom važniji i za njim dostatno vremena. Evo, tragično je i kad svoju, braću i sestre, kuću, svoj život, obitelj i egzistenciju gradimo na pjesku umjesto na čvrstim temeljima vječnog zakona. Evo, nemoguće je smisleno i sadržajno živjeti, a svjedoci smo, vidimo, toliki ljudskih ruševina oko sebe, bez nadnaravnog zaslona i uporišta. I čovjek mora, evo, imati jako sidrište u životu da mu život bio ispunjen i plodonosan. Sveti Ante bi nam rekao da bez Boga sve je čista iluzija, a svaka budućnost bez vertikale i po čovjeka i njegovo konačno odredište je čista laž. Evo, mi kršćani imamo 10 Božjih zapovjedi koji se trebamo nekako držati, ali isto tako i ove dvije zapovjedi ljubavi koje smo upravo čuli, o kojima Isus večeras govori. Evo, Isus nije dokinuo niti jednu zapovjed, braća i sestre, nego ih je usavršio, i to tako, da se vrše svim srcem, svom dušom, svom snagom i svim umom svojim. Evo, upravo tu, u ljudskom umu, odnosno u ljudskoj pameti, može se dogoditi da čovjek skreni krivu vjeru, odnosno prazno vjerje. I danas se više nego inače vidimo koliko je Božji dar sloboda svakoga čovjeka, jer puno je ljudi kroz povijest bilo lišeno slobode. Ali kršćani su uvijek slobodni u Isusu Kristu. Lijepo zapisa Sveti Pavao u Galaćanima, za slobodu nas Krist oslobodi. Držite se dakle, ne dajte se ponovno u jaram ropstva. Evo, osim tjelesne slobode, postoji, braćo i sestre, duhovna sloboda. A to znači da slobodno služimo Bogu
i slavimo Spasitelja Krista, da ne smijemo zato imati drugih bogova i drugih stvari kojima se klanjamo i koji slavimo. Evo u svojoj knjizi fra Josip Blažević, evo čuli ste za njega, koja glasi kako djeluju stvari koje ne djeluju, evo mi danas sam čitao, u kojoj on na početku kaže kako je opća skupština Ujedinjenih naroda proglasila 20. ožujak Međunarodnim danom sreće. Vidimo, svi želimo biti sretni i svi tražimo sreću na različite načine, ali bez Boga. Ljudi, vidimo, našega vremena traže sreću u praznovjerima svake vrste, pa i onim okultnim praksama. I fra Josip navodi neka praznovjerja, kao što su, evo, kucanje od drvo, koje često radimo, držanje palčeva, horoskop, razbijeno staklo, strah od broja 13, Halloween, noć vještica, razne narukvice koje, evo, donose nam sreću, amajlije, potkove, koje ja vidim kad idem u blagoslov, ljudi drže po svojim stanovima, jatarne ogrlice, kineska knjiga promjena, još možda do drugih primjera javnih praznovjerja. A praznovjer je zahvatilo, vidimo, bogate i siromašne, nisko obrazovane, visoko obrazovane, liječnike, profesore, psihologe, znanstvenike. I na kraju kaže on da se pojavila epidemija praznovjerja među ljudima. I žalosno je što slobodan čovjek u današnjice može biti tako praznovjeran i povodljiv, pa se veže u stvari koje ne djeluju niti u sreći. I zato nas, evo, Sveto pismo uči da ne stavljamo, braćo i sese, na sebe taj jaram ropstva. Jer teško je razumjeti ljude koji ti iskreno nešto govore, koji vjeruju u svoje ideale, a onda kucnu od drvo da se to može ostvariti. Neće ti drvo pomoći da uspiješ, neće ti sto pomoći da bude dobro, nego Bog se okreće na dobro onima koji ga ljube. Evo je, epidemija praznovjerja javlja se u gradovima i u selima, se širi iz mjesta u mjesto i sa čovjeka na čovjeka. A jedini lijek je čvrsta vjera u Isusa Krista, koji nam pokazuje kako treba vjerovati i kako se svome Otcu moliti. Dakle, vjera živa i pouzdanje Stvoritelja daje nam snagu da će sve biti dobro i da će proći ova pandemija, zlo i patnje. Evo, zvuči nam, braći i sestre, danas poznata ova riječ epidemija. Evo, ja osobno nisam puno puta čuo za nju, a sad vidimo u zadnjih nekoliko tjedana, mjeseci, svaki dan se na vijestima bezbroj puta čuje o epidemiji koronavirusa. Zastrašujući su i oni brojke oboljeli po cijelom svijetu i stručnjaci još ne znaju kako će to potpuno završiti. Hoće li se opet ona pojaviti, opet neki strah? Ne bih, evo, htio prognozirati šta će biti u budućnosti s tim virusom, ali bih htio znati zašto je Bog to dopustio, kao i onaj potres, evo, koji je pogodio Zagreb i okolicu. Slažem se s onima koji kažu da je ovo Božji znak i da ga trebamo prepoznati. Jer Bog nikad ne kaže na zemlju, to čini, to će učiniti na posljednjem sudu, kažemo svak svijeta. Ona daje znakove upozorenje. Svaki dan vidimo, mi susrećemo prometne znakove, prirodne znakove. Savjesne ljude će se prema tim znakovima pozitivno i postaviti, promijeniti svoj odnos prema prirodi i sve što nas okružuje. Kao i svaki drugi znak u svijetu, tako i Boži znak. Neki prihvaćaju, a neki ne. Mi koji smo Bogu povjerovali, možemo u Duhu Svetom prepoznati Božje znakove i po njim se ravnati. Jer Bog nas poziva da se obratimo i svim srcem njega prihvatimo, da vjerujemo onoga koji nam je on poslao i da slušamo glas njegov ljubljenoga sina. Jer Bog nas ljubi u svome sinu i mi smo pozvani ljubiti njega. Evo, Bog je ljubav i iz ljubavi i brige za nas daje nam znakove svoje prisutnosti. Bog od nas traži da se iz praznosti, praznovjerja, vratimo Bogu živu, da se od materijalnih stvari okrenemo duhovnima i sa prolaznim vrijednostima da se vratimo neprolaznima, svetima. Pa evo, blago nama, budemo li tako živjeli i svjedočili,
da nam Bog na pravom mjestu, da će sve drugo doći na svoje mjesto, da Boga ljubimo svim srcem, svim razumom i svom snagom